Šta ću kada još uvijek luđački posesivno volim? Nitko kao ja nije tako dobro je poznavao. Barem sam tako u početku siguran mislio. Onako je voljela da je čvrsto i muški zagrlim i da se kao voljena žena u tom zagrljaju osjeti. Njena najbolja strana bijaše ponos što ističe. Nikada se nije stidjela toliko puta mi reći da voli me. A kada još lice snagom volje bojama nacrta, nema tog muškog bića koji može da joj odoljeva. Samo bijaše moja tih predivnih sretničkih godina. Nikada me niti jedna nije tako strastveno ljubila. U njenom pogledu sam se stalno sretnički viđao i svu tu ljubav svakodnevno obiljem uzvraćao. Toliko puta mi se onako kroz suze izjedala, kako je ono baš tešku nepravdu izdrživala. Sve je to duboko u duši i srcu pogađalo. Laži nikada nije širila, iskrena uvijek bi ostala. Licemirne ljude niti blizu sebe nije dozvoljavala. Toliko puta se u te ljude oko sebe duboko razočarala i toliko rana razočarenja zbog toga na srcu je imala. Ali je mene luđački iskreno barem tada voljela. Često bi govorila da mi srce, dušu i tijelo poklanja, da ću joj vječno ostati najbolja slika u grudima, da će mi moju iskrenu ljubav 100 puta više uzvraćati i da me nitko nikada na svijetu kao ona neće voljeti. Bješe to istinska ljubav, iz njenog srca je izvirala. Takvu strast i požadu niti u snu nisam zamišljao. Bože mili, kako sam i kako još uvijek tu ženu sam volio. Ali eto, na kraju me ipak tako jako razočarala. Sve ono što je za druge licemjere govorila, za sve one lažove i prevarante što je spominjala, ona je na kraju baš još i gora od njih ispala, a meni nezamisliju bol u grudima ostavila. Jednostavno sve što smo imali se raspalo zahvaljujući njenom hinskom odlasku tek tako istopilo. Toliko neodgovornih pitanja u meni ostavilo i barem moje srce u paramparčat razorilo. Naša savršena, jedinstvena ljubav više ne postoji. Barem sa njene strane sve prestalo i nestalo. A u meni je previše divnih sjećanja ipak ostalo. I ne mogu, a baš i ne želim da je olako zaboravim, jer još uvijek potajno njene usne gladno poželim. Još uvijek i nakon godina rastanka pišem joj stihove, a gitara samo njeno ime molovima užasnim spominje. Što ću kad još uvijek luđački posesivno nakon svega volim je. Toni Ljubiša Božić, Bugojno, 26.3.2020. godine.